pitanje. Kako se najbolje kanališe nakopljena negativna energija? Pita Mina Nico. Obično se najlakše, kad kažemo kanališe, izbaci nekom napornijom fizičkom aktivnošću. Nakopili ste mnogo negativne energije, u redu, izađi u dvorište i cijepaj i drva. Nemaš drva da cijepaš, lupaj u vreću, tako? nemaš vreću da lupaš, šetaj po šumi, prirodi, slušaj crkvu ptica, šubor potoka. Nemaš šumu i prirodi u, u blizini, onda se igraj sa svojim kućnim ljubimcem, valjaj se po travi sa svojim psom. Nemaš svog psa, onda se igraj sa nečijim djetetom, svojim djetetom, bogu hvala ako imaš, komšijskim, kumovskim, kako god. Znači nečim što će ti donijeti dobru energiju. I na kraju krajeva, ukoliko ništa od toga nemaš u tom trenutku, radi nešto što će imati dobar koristan rezultat. Znači u tebi ima ta tenzija i to sve, ne se ta negativna energija, ali u tom momentu onda zgrabi nešto da radiš. Da, bit će ti teško, ono kao, joj, nije ti te glava baš u tome, jel, tako nema veze, radi nešto što će ti bude interesantno. Možda to bude neki hobi, možda ono da praviš makete od šibica, nebitno je šta, ili da okopavaš baštu, ili da... Nebitno je, bitno je samo činiti stvari. Sjediti i gledati u plafon i nadati se da će to proći, ne ide.